ja, brat Dražen Marija od milosrđa Euharistijskog Isusa, da bih uzmogao slijediti Krista i vjerno živjeti u zajedništvu s njim i s Marijom Djevicom pred svojim prisutnim sestrama i ovim mladim sestrama i braćom, obnavljam svemogućem Bogu zavjete čistoće, siromaštva i poslušnosti, prema pravilu i ustanovama reda bosonoge braće Blažene Djevice Marije od Gore Karmela. Ovoj obitelji koju je obnovila Sveta Terezija predajem se cijelim srcem, da bih po milosti Duha Svetoga i pomoću Bogorodice živio u službi Majke Crkve, neprestanom molitvom i apostolskim radom, tako postigao savršenu ljubav i slavio presveto trojstvo kroz svu vječnost.